Veliki pozdrav svima, evo nas u najnovim kripto vijestima. Ovo je drugi video, danas već je izašao jedan video, tema je Algorand, tako da kasnije možete pogledati ako još niste taj video na temu Algoranda. Imamo nešto zanimljivih vijesti danas, želim to podijeliti sa vama. Jučer je Fed opet objavio očekivano loše vijesti, loše brojke. Kripto tržište je odmah reagiralo, pogotovo neki altovi su odmah išli išli jako dolje, tako da sam nešto sitno i kupovao, naravno uvijek prvi pik malo Bitcoina sam si uzeo. jučer, nisam kupovao Ethereum, a bacio sam se jučer malo na Kardano, kupio sam kardana i od ovih, iz onih mojih 5% malo visoko rizičnih, uzeo sam si još malo Meta Hero, tako da sam sada, kad je Meta Hero u pitanju na 350.000 komada, Meta Hero ukupno sam do sada u njega investirao 2600 eura od prilike, moje trenutno stanje, ako gledamo u eurima je 700 eura, a Kauč. bolno, nije bolno, u Meta Hero idem sa što sam spreman izgubit, ako nešto krene krivo u sljedeće dvije godine, mislim da će u dvije godine biti sve ok s njim, tako da je to čisto da znate moje stanje s njim. Što imamo od vijesti? Što imamo od vijesti? danas? Iz Avaxa, neke vijesti dolaze zanimljive, ko ima volje neka malo kopa Avalanche, oni lansiraju projekt Avalanche SoundCloud, znači žele konkurirati ovdje Audiusu, žele konkurirati SoundCloudu, što planiraju, koliko ozbiljno misle, pratit ćemo u narednom periodu. Svakako glazbena industrija je jedna velika industrija i očito je Avalanš odlučio i tu malo zagrebati. Tako da ćemo vidjeti, ovo mi je svakako zanimljivo. Ja ću to osobno pratiti, sve novosti koje budu vezane za Avax i Avalanš sigurno ćemo ovdje ispratiti na kanalu. Jedna pozitivna vijeza, Bitcoin dolazi iz Kolorada, grad Kolorado je odlučio da će biti a i oni jedan od onih gradova koji primaju Bitcoin kao sredstvo plaćanja za plaćanje poreza tako da samo po sebi nama ovdje to ne znači ništa međutim za cijelu kripto zajednicu za američko tržište koje ima otprilike sad ne znam točno oko 65-70 milijuna ljudi u kriptu, ovo je jako interesantna vijest tamo, sigurno. Što imamo dalje? O, jedan jako zanimljiv podatak. Sjeća li se i kod vas Squid Game kad se pojavio, kako je ta serija bila, svi su pričali o njoj, milijoni, milijoni gledatelja, onda se pojavio Squid, Squid Game token eksplozija preko noći. Znate li koliki je ukupan volumen trgovine jučer u 24 sata vremena za Squid Game u cijelom svijetu? 114 dolara. Wow, znači ono, pam, dam, gotovo, završena priča i neki frajer jučer trada za 114 dolara, znači ono, kojik. Uh, Jess Powell iz Krakena, više nije CEO ove kompanije, ovo nemojte shvatiti kao negativnu vijest, znači nakon 6 godina u kompaniji, on se miče samo sa pozicije CEO, a tu dolaze novi ljudi sa svježom energijom, a on ostaje u kompaniji zadužen za Web3, za neke druge projekte i tako dalje. Tako kad vidite ovu da on napušta kompaniju, nije to ništa negativno i to nije ovaj Powell iz Feda, čisto da znate. Japanski gigant banka Nomura, ova je velika stvar za taj tamo dio svijeta i općenito za cijeli kripto svijet, jeli, osnivaju kripto odjel sa ciljem investiranja u Web3 i blockchain infrastrukturu. Ovo je velika vijest. Naravno, kad su banke u pitanju. E da prije nego što nastavimo sa ostalim vijestima, puno vas me pitalo pitanja vezana za Validus, zašto kompanija nigdje nije registrirana kod financijskih institucija, koja je uloga ljudi koji su osnovali Validus bila u OneCoin projektu koji je neslavno propao, kako komentiramo loše recenzije na nekim portalima koji prate MLM projekte itd. Na sva ta pitanja smo odgovorili, imate video, postavili smo ga u Telegram grupu Validus Balkan, slobodno ako još niste u grupi, link stavljam u opis ovog videa ili ako niste možete ući u grupu pogledati o čemu se radi, bez lake na jeziku, otvoreno o svemu, a sad se bacamo nastavak, kripto vijesti nas čekaju. Idemo. Kad smo već kod banaka, sosijete generale, oni su prodali sve svoje poslovnice ovdje, barem u Hrvatskoj, ne znam kako u Bosni i Srbiji, oni su imali... Što su imali? Splitsku banku ovdje i OTP banku su oni kupili bili, prodali su oni sve to, ne znam kako je dalje po svijetu, međutim Velika Francuska banka naravno ulaze u kriptovalute i oni također, tako da svaka čast i njima još jedna lijepa vjeza kripto svijet. A pratimo, pričali smo već za Binance, FTX, da su utrci za Voyager, da samo podižu bidaju, podižu cijene, ko će ga preuzeti, došli su do 50 milijona dolara. Toliko je za sada cijena. Krenuli su sa 15-20, sad su došli do 50 milijuna, neko će sigurno, vjerojatno, od ova dva preuzeti Preuzeti vojađer, to je samo cijena za preuzimanje, nemam pojma koliki su dugovi, kolike su obaveze, veliki zalogaj, čak me i čudi, ovo je vjerojatno stvar prestiža jer mislim da nijednima ni drugima da su toliko veliki da im njeni potreba ulaziti u, u, u vojađer, ali eto, očito oni imaju svoje, svoje matematike zašto to rade. Kad smo već spomenuli Binance, Binance je dobio zeleno svjetlo u Ujedinjenim Arapskim Emiratima za poslovanje, taj dio je službeno potvrđen. I ostajemo još kod banaka. Znači, Fivi Bank, digitalna banka, velika poznata digitalna banka, iako mi ovdje na Balkanu znamo samo za Revolut i za nikoga drugoga, ovaj, oni će svojim korisnicima omogućiti uplate USDC-a, znači stablecoin direktno možete uplatiti na svoj, na svoj račun, tako velika stvar što se toga tiče. Onda idemo dalje, jučer sam baš na svom TikTok profilu. Ako imate TikTok, zapratite kripto teme, naravno TikTok kanal Strašna ekspanzija, milion pregleda, u 20 dana sam imao ono, bolesne brojke su tamo, svaka čast svima koji prate. Uh, Michael Saylor je rekao da oni u mikrostrateđu imaju projekcije, iako svi pričaju o tome u sljedeće 3 do 4 godine, da Bitcoin ide na 100 tisuća dolara, dolazi halving, bla bla bla, završit će bear market, dolazi, burma, dolazi jedan veliki bull market, bull run i tako dalje. Oni kažu po njihovim projekcijama uh, DCA tehnika idealna u ovom trenutku i kaže da oni misle do 60.000 dolara u roku 4 godine Bitcoin da će ići, to znači sa ove sadašnje cijene X3. Uh, ako još niste, pogledajte video o Algorandu, pogledajte ostala videa na kanalu i mi se vidimo uskoro već u